i Radio Gospić. Poštovani slušatelji, dobar dan u programu Radio Gospića. Evo recimo početkom jeseni započinju sva sportska natjecanja, a tako je i u rukometu, odnosno u trećoj Hrvatskoj rukometnoj ligi Zapad u kojem se natječe rukometni klub Gospić. Sa mnom u studiju je trener i igrač ovog rukometnog kluba Vanja Andić. Dobar dan. Dobar dan. Evo, ovu sezonu niste baš najbolje počeli, Novigrad poraz u gostima 24-22, ako se ne varam, ali Gospić ove godine ima neke veće ambicije. Tako je, prvom kolu poraz u Novigradu, međutim igra je bila odlična, bio je to jedan nesretan i nespretan poraz u zadnjim sekundama utakmice, gdje smo cijelu utakmicu bili u egalu i samo svojim greškama ostvarili ovaj poraz. Evo, nešto ćemo kasnije u pojačanjima u rukometnom klubu, a recimo da je prije nekoliko sezone Gospić imao ambicije preći u viši rang natjecanja, odnosno u drugu ligu. U dramatičnoj završnici to nije uspjelo, nakon toga dolazi do pada u igri, recimo uplivanje u donjem dijelu ljestvice nekoliko godina. Tako je, prije par godina dolazili su dečki iz Zagreba koji su nam davali kvalitetu više. Jedne godine smo i ušli u drugu ligu, međutim sve to, kako ste sami rekli, palo na neki niži nivo. Već 2-3 godine se trudimo i patimo sa mlađim uzrastima. Oni su ove godine došli do jednog nivoa 3. 4. srednje gdje mogu parirati odraslim igračima. Došli su i ti igrači iz Ogulina, pojačanja, i smatram da ove godine možemo očekivati puno bolje rezultate nego prošlih godina i zauzeti mjesto u gornjem dijelu ljestvice. Evo, koji su to igrači iz Ogulina, gdje su oni do sada igrali, otprilike koja je njihova kvaliteta, što mogu gledatelji očekivati ove godine od vas? Znači, svi igrači su iz Ogulina, neki su na fakultetu, neki rade. Oni su stvarno dobri dečki i karakterno i na terenu i sigurno smo s njima jači za 50%, ako ne i više. Na svim pozicijama smo sada kvalitetno popunjeni. Imamo veliku mogućnost rotacije igrača tijekom utakmice i smatram da će nam oni uvelike pomoći da ostvarimo stvarno ove godine jako dobre rezultate. Kakva je konkurencija ove godine, ostali klubovi koji se natječu? Jesu oni dovodili neka pojačanja ili su recimo na nivou prošle godine? To još nismo upoznati. Prošlo je tek prvo kolo u kojima možemo vidjeti da su rezultati izvan očekivanja. Znači, u odnosu na prošle godine to bi bila neka iznenađenja, međutim očito je da su neke ekipe se i pojačale, neke su i puno slabije nego što smo to očekivali. Tako da smatram da će biti veoma zanimljiva sezona. Ovi par godina, što ste rekli da ste se patili sa mladim igračima, možda je to i dobro za budućnost rukometa u Gospiću, jer je recimo stvorena neka baza domaćih igrača. To je svakako jako dobro za budućnost rukometa u Gospiću. Međutim, za godinu dvije oni svi ili većina odlazi na fakultete i tu vjerojatno na njih nećemo moći računati. No, takva je budućnost u našem gradu i u našem klubu. Moramo uzastopno raditi sa generacijama mlađih uzrasta. Da li inače vlada interes klinaca mlađih uzrasta za treniranje rukometa? Pa u mlađim uzrastima imamo jako puno zainteresiranih. Jedno 60 osnovnoškolaca trenira rukomet. Ove godine ćemo se potruditi da taj broj bude još veći, da se na treninzima radi još kvalitetnije i da roditelji i djeca još više zavole rukomet. Da li naš grad, dvorana i uvjeti u kojima vi radite, dakle da vam nude dobre uvjete recimo rada, bar što se tiče mlađeg ovog uzrasta? Pa imamo veliku podršku u osnovnoj školi doktora Jure Turića, u kojoj imamo većinu termina. U termini gradske školske športske dvorane imamo nešto manje, međutim i oni nam daju sve termine koje su u mogućnosti davati s obzirom na veliki interes i klubova i rekreativaca.
No znate kako je, uvijek se traži više, uvijek se može bolje, tako i u ovom slučaju. Evo, ja vam naravno želim sreću u ovoj sezoni i da u ovom drugom kolu bolje prođete i naravno do kraja sezone, a u subotu imate utakmicu drugog kola na domaćem terenu, osim toga bit će i humanitarnog karaktera. Tako je, u subotu u 20 sati je utakmica protiv rukometnog kluba Pećine, oni su prošlogodišnji drugoligaši. Nepoznato je također u kakvom sastavu će oni doći, u kakvom sastavu će nastupiti, ne samo u ovoj utakmici nego i tijekom cijele sezone. No mi smo spremni, mi smo odradili odlične pripreme, imamo snage za svih 60 minuta velike borbe i u obrani i u napadu i to ćemo pokazati u ovoj utakmici i nadamo se da će svi gledatelji biti zadovoljni. Utakmica je humanitarnog karaktera. Svaki gledatelj će na ulazu dobiti jednu prigodnu ulaznicu, znači ulaz je besplatan, a ulaznica će poslužiti kao suvenir ili uspomena na navedeni događaj, a tamo će biti i kutija u kojoj će svaki gledatelj moći udijeliti 10, 20, 30 kuna, ovisno o svojim mogućnostima i željama. Sav donirani prihod bit će doniran oboljelim ljudima od ALS-a. Evo, poštovani slušatelji, bio je Vanja Antić, trener i igrač rukometnog kluba Gospić. Preostaje samo poželjeti im što bolju sezonu, a vas još jednom pozvati da pratite naše rukometaše u njihovom nastojanju da ostvare što bolji rezultat. U nastavku programa poslušajte izjave novih igrača koji su ove sezone priključili se rukometašima Gospića, dakle radi se o pojačanjima iz Ogulina. Hvala lijepo. Ja sam Andrija Gaši, igram za rukometni klub Gospić. Igram lijevog vanjskog i očekujem bar vrh ove lige. Ja sam David Stipetić, evo očekujem od sezone da ćemo biti sigurno u vrhu. Šta drugo da kažem, dobra ekipa, super smo se uklopili, mi novi iz Ogulina i sve super uglavnom. Dobro, ti radiš u Ogulinu, će vam, evo svi dečki ste, znači neko studira u Rijeci, Zagrebu, će vam biti problem putovati i treninzi i utakmice i tako dalje, ili ste već to dogovorili? Pa to smo već sve dogovorili, znači da radimo u Ogulinu, putujemo 2 puta tjedno, stvari po dogovoru sa trenerom, putujemo u Gospić, ma nije neki problem, volimo taj sport i nije problem neki s tih sat vremena odvojiti za trening. Evo, dobro, baš nam je drago. Ja sam Eugen Badanjak iz Ogulina, igram u rukometnom klubu Gospić u lijevo krilo. Ove sezone očekujem da bi mogli biti u samom vrhu lige jer ekipa je odlična kako na terenu tako i izvan nje. Ti studiraš u Rijeci, kako ćeš uskladiti znači studij, treninge, utakmice? Da, u Rijeci studiram telematiku, znači tamo ću možda u nekom klubu trenirati, to se moram dogovoriti s našim trenerom Vanjom. Utakmice, ne znam, dolazit ćemo u Ogulin, tako iz Ogulina ćemo imati prijevoz na domaće i gostujuće utakmice. Ja sam Ivan Blašković, trenutno rukometaš rukometnog kluba Gospić. Prije toga sam odigrao 11 sezona za seniore rukometnog kluba Ogulin. Trenutno sam jako zadovoljan atmosferom u RK Gospiću jer dečke kroz natjecanje poznajem već duži niz godina i trenutno smo prava klapa na terenu i terena. Odradili smo dobre pripreme, odigrali dosta utakmice prijateljskih i očekujemo dobru sezonu u trećoj Hrvatskoj rukometnoj ligi. I naravno plasman u sam vrh ljestvice. Ja sam Ivan Savljak, igram srednji vanjski i očekujem jako dobru sezonu, najvjerojatnije među prva 2-3 kluba u trećoj ligi. Ti studiraš u Zagrebu, hoće li ja predstavljati problem sa utakmicama, treninzima? Pa nije problem, nekako smo riješili to, idemo minimalno jedan put tjedno na treninge u Gospić, nešto odradim u Ogulinu, nešto u Zagrebu, ja odradim i tako. Evo, ja sam Matija Štipetić, dolazim iz Ogulina, 18 godina, igram pivota, od nadolazeće sezone očekujem, pa ako ništa drugo, onda plasman među prvih 5 ekipa u ligi, a nadamo se i plasman u viši rang natjecanja, ako bi to bilo moguće.
97,1 105,7